Na svetkovinu svetih Petra i Pavla u Đakovačkoj katedrali, apostolski nunci u Republici Hrvatskoj, monsignor Giorgio Lingua, predslavio je svečano micno slavlje uz koncelebraciju Đakovačko-osječkog nadbiskupa Đure Hranića, nadbiskupa u miru Marina Srakića, pomoćnog biskupa Ivana Čurića te velikog broja svećenika, tijekom kojeg su zaređena četvorica đakona. Prigodnu propovjed uputio je monsignor Hranić, koji je kazao kako je svaki vjernik po sakramentu krštenja pozvan živjeti i svjedočiti za Krista, a svećenik po svetom redu obećava da će živjeti samo za Krista. Zato i prihvaća život u beženstvu, da bi živeći neoženjen pripadao potpuno i nepodijeljeno Bogu i da bi se slobodan od svega u potpunosti mogao darivati onima kojima je poslan. Za nas vjernike s kojima živi i kojima služi, svećenik je pozvan svojim svakodnevnim životom i svjedočanstvom, svojim stilom života i ljestvicom vrijednosti, biti proročki glas i znak da svaki čovjek pripada Bogu, da smisao svojega života može naći samo i isključivo u njemu, jer čovjek je stvoren na sliku Božju, od Boga i za Boga, i nemirno je srce njegovo dok ne otkrije Božju ljubav i dok se u njemu ne smiri. Nunci Lingua istaknuo je da je posebno radostan i uzbuđen, jer je ovo prvi puta u 11 godina biskupstva da udjeljuje sakrament svetoga reda. Ovaj događaj vraća me 2000 godina u prošlost. Razmatram kako se kroz sve ovo vrijeme polaganjem ruku prenosi sila Duha Svetoga na nove svećenike, po gestama koje su bitne, ali uvijek iste, bez obzira na sve promjene koje su se dogodile. Nadbiskup Hranić u propovjedi je spomenuo Božje milosrđe. Ono nas vraća na današnje svece. Petar je izdao Gospodina, ali po Božjem milosrđu započeo je iz početka i zbog toga mu je Gospodin povjerio svoje stado. Za četvoricu novih svećenika Đakovačko-osječke nadbiskupije, Brunu Diklića, Roberta Erka, Krešimira Ilijazovića i Marka Obradovića, ovaj dan ostaće urezan u pamćenje. Radost, zahvalnost, malo još uvijek, kako bi rekao, jednoj vrsti sam nevjere da se to tako sve odvilo, ali sve u svemu jedno veliko zahvaljivanje. Na kraju svete mise četvorica novih svećenika udjelila su svoj mladomisnički blagoslov biskupima i svim prisutnim vjernicima.